u svoje osobno ime i u ime ansambla narodnih plesova i pjesama Hrvatske Lado izražavam veliko zadovoljstvo formiranjem grupe Primorski Hrvat budućeg folklornog ansambla u Rijeci, jer mislim kako je to veoma značajno za hrvatsku tradicijsku kulturu tog područja. I upravo je nevjerojatno, evo, da do sada jedan grad poput Rijeke nije imao folklorni ansambl. U tom smislu, u svoje ime i ime ansambla narodnih plesa i pjesama Hrvatske Lado čestitam. I ako ikako budemo mogli pomoći, pomoći ćemo vam u nastajanju i daljem radu.